Hrvatska udruga za odnose s javnošću između 10 kandidata za koje smatraju da su se lani istaknuli lošom javnom komunikacijom odabrala je antikomunikatora godine. Neslavnu titulu Šipa godine dodijelili su sisačkom biskupu Vladi Košiću, kojemu najviše zamjeraju širenje netrpeljivosti pa i mržnje prema određenim političkim i društvenim skupinama. Kažu da je to činio u propovjedima, medijskim istupima i na društvenim mrežama. U konkurenciji loših komunikatora još su bili članovi vlade Martina Dalić, Milan Kujundžić i Nada Murganić, saborski zastupnici Davor Bernardić i Željko Glasnović, te dva predsjednika HNS-a, onog političkog Ivan Vrdoljak i nogometnog Davor Šuker.